Ali, ključ. Ja imam. Kako se kaže ja imam? I have. A kako se kaže ključ? Yes. Kao ne. Jednina. Nemo gajče. Ne. Ne meni, ne meni. Ujoj, pala sam. Ja sam umrla. Ne vjerujem da moram praviti video o ovome, ali ajde, kad je već pola Balkana dalo svoje mišljenje u vezi cijele ove situacije, red je i na meni da nešto napravim. Prije svega da vas uvedem tko je uopće bila Kika. Kika je bila ženski gaming kanal na kojem je uglavnom snimala igrice i uglavnom neke streamove na Tarovu. A tu i tamo je snimala i pokoj video sa mamom. Rafaži. Rafaži. Također je izbacila i prvu pjesmu. Sad kad sam vas uveo u to tko je Kika, vrijeme je da vam ukratko ispričam kako je došlo do njenog samoubojstva. Pitate se zašto je samoubojstvo, to što sam i sam naglasio na svom storiju. Sad ću vam ukratko ispričat što je to bilo s njom. Kako je tvrdila policija, u njenom stanu u Beogradu pronađe mnogo tableta i lijekova kojima se predozirala. Sad, razlozi mogu biti svakakvi, ali ono što trebate znati jeste da je ona trpila cyberbullying, nasilje na internetu još od samog početka svoje YouTube karijere. Ali ono što također još trebate znati jeste da je baka prase na 24 sata završio u pritvoru kao glavni za njeno samoubojstvo, jer je prije 2 godine nastala ona dobro poznata drama između Kike i njega.